Najavljuje se zapošljavanje novih odgojitelja ako želimo više djece u predškolama. Znači li kod vas će se ukidati ograničenja u zapošljavanju? Što se tiče samog zapošljavanja u javnim službama, definitivno ćemo revidirati za sve javne službe, dakle odnosno na takozvanu zabranu zapošljavanja. Vidimo da postoje različite potrebe unutar pojedinih javnih službi, međutim ono što je bitno isto tako da u kontekstu tržišta rada, odnosno u kontekstu tržišta koje je tako da ima određen nedostatak radne snage, da uravnotežimo i privatni i javni sektor. Što se tiče samih potreba unutar sustava predškolskog odgoja, moram priznati da ne znam točno kolike su one u ovom trenutku iz konteksta onog sektorskog što mi kao ministarstvo vodimo, dakle postoje određene potrebe u javnim službama poput centara za socijalnu skrb. Jedan dio tih potreba smo već nadomjestili u prethodnom razdoblju, a jedan dio potreba ćemo nadomjestiti u budućem razdoblju.